Nova školska godina u hrvatskim osnovnim i srednjim školama možda neće početi 3. rujna kako je to predvidio pravilnik Ministarstva obrazovanja, već će se njezin početak odgoditi na neodređeno vrijeme. Hrvatski školski sindikati najavljuju kako bi se mogli odlučiti na takav korak ustraje li hrvatska vlada na izmjenama kolektivnog ugovora. Izračunali su kako bi tim izmjenama učitelji mogli mjesečno ostati bez gotovo 1000 kuna. Namjera hrvatske vlade da zakonom o reprezentativnosti sindikata ukine članak Zakona o radu koji se odnosi na trajanje kolektivnih ugovora na noge je podigla hrvatske školske sindikate. Izračunali su kako bi tim izmjenama mogli ostati bez gotovo 1000 kuna mjesečno. Osim bez regresa, božićnice i jubilarnih nagrada, izmjenama bi se smanjio rast plaća zaposlenicima pred mirovinom od 8 do 10%, što iznosi oko 700 kuna, smanjio bi se dohodak na staž sa 0,5% na 0,3%, čime bi zaposlenici sa većim brojem staža samo u drugom dijelu ove godine ostali bez više od 8000 kuna bruto. Predviđa se i ukidanje prosvjetnog dodatka od 2,3%. Mi u Nezavisnom sindikatu zaposlenika u srednjim školama Hrvatske ne pristajemo na vladin prijedlog. Naime, mi smatramo da postoje neke druge djelatnosti gdje se može zagrabiti i time olakšati vladi. To je primjerice bankarski sustav, porez na banke. Ustraje li hrvatska vlada na spomenutim izmjenama kolektivnih ugovora, nova školska godina možda neće započeti 3. rujna. A mi u sindikatu imamo uvijek mogućnosti, primjerice koliko vlada bude istrajala na prijedlozima za smanjenje naših plaća, školska godina neće početi kako je predviđeno pravilnikom Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Bilan kaže kako sindikati vladu upozoravaju da ukidanje regresa, božićnice i ostalih prava, što je na tragu politike stroge štednje, ne dovodi do oporavka gospodarstva. Evropske države koje provode takve mjere tvrdi bilježe nulti ili negativni rast.